Bio je 21. siječnja 1890. kada je u snu imala uznemirujuće prikazanje. Vidjela je živo raspelo, prirodne veličine, potpuno obavijene strnovitim svežnjem. Ruke raširene kao u znak života i dirljiv i užasni izraz koji je izazivao žaljenje. Sada sam shvaćala jasno što je Bog htio od mene. Molitvu i ispaštanje. Boriti se s njime za slobodu Svete crkve. Korak po korak Marija je kao da je slijedila jedan puteljak zacrtan upravo za nju. Slučajno čitanje života Svete Tereze potvrdilo joj je intenzitet njezinih najintimnijih želja. Pronašla je ono za čime je tragala, Karmela. Jedino je Karmelo odgovarao njezinu idealu. Idealni karmeličan molitve i sjedinjenja s Bogom ju je očarao do te mjere da je željela postati kćerka Svete Tereze. One su uz ostalo nosile smeđu odjeću iz njezine vizije. Možda je bila na pravom putu? Ne, odgovorio je njezin ispovjedatelj. Nije to tvoj poziv. Bog ima za tebe spremljenu sasvim drugu stvar. Značenje toga sasvim drugoga se uskoro pokazalo. Ako klauzura nije bio njezin put, onda je trebalo djelovati na drugačiji način. Na povratku s jednog od njezinih putovanja s barunicom i pošto ju je podržao berlinski prelat, dr. Janel, Marija je htjela ostvariti svoju staru želju da pomaže djeci, siromašnima i napuštenima koji žive na gradskim ulicama. Učinila je to s takvim zanosom i energijom da ju ni jedna prepreka nije mogla zaustaviti. Pronađoh jednu malu staru kuću u ulici Dei Piopi 112. Bila je vrlo skromna, ali za početak je bila dobra. Tako je ugledalo svjetlo 2. kolovoza 1891. prvo obdanište buduće družbe, početak velikog dijela koje će se tijekom godina razviti i umnožiti kao obdaništa Svetog Josipa. Marija je tako počela ostvarivati svoju zamisao o karmeličanskoj odanosti, dajući ime, namjeru novoj zajednici. Sluškinje Božjeg srca Isusovog su se posvetile pokajanju, njihovu osobnu spasenju, za službu i spasenje duša. Velika avantura je tek započela. Beginning her homes for the homeless, as our mother founders love to call them. Zaista, polazeći od one male kuće za djecu bez doma, kako ju je utemeljiteljica voljela nazivati, put je još bio dugačak i vijugav. Rekla bih jedna odiseja. Posvetila je cijeli svoj život u povećanju i širenju svoga dijela, tražeći istodobno da crkvene vlasti službeno priznaju ustanovu i mogućnost nalaženja mjesta za glavno sjedište. Njezino lutanje u tom traganju bilo je zamorno i iscrpljujuće. I stavilo je na kušnju njezino tijelo, ali je uvijek imala potporu u svojoj postojanoj vjeri i u beskrajnu strpljenju. Vlakom, brodom, čak i pješice. Bezbrojna su bila putovanja koje je majka učinila u Europi i preko oceana, gdje je neumorno otvarala kuće i samostane koji bi iskazivali njezin karmeličanski uzor. Ta tipična ženska ustrajnost i način na koji su ostvarena djela od tada do danas
čine od majke Tereze lik najveće aktualnosti koji treba oponašati u naše doba. Za Karmela dala bih se razapeti, govorila je. Ali pošto tvrdila kako po Božjem planu nije trebala postati redovnica u samostanu, već utemeljiteljica nove vjerske obitelji, htjela je zadržati karizmatsku osobitost u okviru obitelji koju je snažno željela i koja službeno još nije postojala. Molitva, zauzimanje i štićenje, biti u prisutnosti živućega Boga djelujući aktivno u spasenju svoje i tuđih duša. 1897. po dolasku u Rim primili su je nadstojnici karmeličanskog reda. I premda još družba nije imala konačno ime, bila je primljena unutar samoga reda. Poslije tolikih putovanja, tolikih odbijanja i tolikih čekanja, u predsobljima konačno se stiglo do važnog cilja.